koji se pripremaju za današnji show. Samo će jedan od njih otići kući s nagradom do 90.000 kuna. Ostali će otići bez ičega, nakon što su iz kruga u krug proglašeni najslabijom karikom. Dobrodošli u najslabiju kariku. Bilo tko od osmero ljudi u studiju može osvojiti najviše 90.000 kuna. Međusobno se ne poznaju, ali ako žele osvojiti nagradu, more raditi kao ekipa. Sedmero će otići kući praznih džepova. Iz kruga u krug gubimo po jednog igrača za kojeg ostali natjecatelji odluče da je upravo najslabija karika. Upoznajmo ekipu. Moje ime je Ivan. Imam 41 godinu, dolazim iz Gačina, po zanimanju sam nadzornik pruga. Ime mi je Hrvoje, iz Zagreba, 35 godina, veterinarski tehničar. Ja sam Davor, imam 38 godina, došao sam iz Sesveta, po zanimanju sam vozač. Ja sam Marko, iz Zagreba, imam 24 godine, student. Zove se Vjeran, imam 32 godine, dolazim iz Splita, diplomirani ekonomist. Ja sam Tomislav, imam 21 godinu, dolazim iz Slavonskog Broda i studiram. Ja sam Mladen, 46 godina, iz Zagreba, po zanimanju vozač. Ja sam Mihael, imam 29 godina, dolazim iz Zagreba, po zanimanju sam diplomirani inženjer elektrotehnike. A sada pravila. Cilj je u svakom krugu u zadanom vremenu odgovoriti točno na pitanje i osvojiti iznos od 10.000 kuna. Najbrži je put napraviti niz od 8 točnih odgovora. Ako odgovorite netočno, prekidate niz i gubite sav novac u tom nizu. Ali ako kažete banka prije što vam postavim pitanje, sačuvali ste novac i počinjete novi niz od početka. Zapamtite, samo novac koji ste spremili u banku možete prenijeti u sljedeći krug. Prvi krug traje 2,5 minute i počinjemo s osobom čime prvo po abecedi. Davore, to ste vi. Krenimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Davore, film Johna Forda iz 1939. u kojem John Wayne igra Ringo Kida zove se Poštanska što? Kočija. Točno. Marko, u grčkoj mitologiji, kako glasi ime Dedalova sina poznato... Ikar. Točno. Vjerane, koje se žensko ime na D nalazi u naslovu najpoznatije pjesme i solo karijere Zrinka Tutića? Dalija. Doris. Tomislave, koji je automobilski grad od 1818. do 1839. bio glavni grad Srbije? Kragujevac. Točno. Mladene, u informatici tri dvostruka slova V na engleskom jeziku označavaju worldwide što? Web. Točno. Mihajle, u blizini kojega se talijanskog grada, udaljenog 23 km, nalaze ruševine Pompeja? Napolija. Točno. Ivane, na koju su zemlju 1945. bačene bombe kodnih imena Little Boy i Fat Man? Japan. Točno. Hrvoje, koji filmski žanr dijeli naziv s albumom Michaela Jacksona iz 1982. Dalje. Thriller. Davore, uz to što su predsjedali Hrvatskom gospodarskom komorom, Mladen Vedriš i Nadan Vidošević bili su i predsjednici kojeg Hrvatskog sportskog saveza? Olimpijskog. HNS-a. Marko, kojim sportom glavni likovi u filmu Veliki Lebovski krate slobodno vrijeme? Kuglanjem ili šahom? Šahom. Kuglanjem. Vjerane, koji je košarkaš u 14-godišnjoj NBA karijeri postizao prosječno 30 koševa po utakmici? Michael Jordan. Točno. Tomislave, koji materijal, vrstu keramike namijenjen u proizvodnji posuđa, u engleskom razgovornom jeziku zovu i China jer je nastala u Kini? Keramika. Porculan. Mladene, pod kojim je pseudonimom mnogo poznati plivač i vaterpolist Carlo Pedersoli, zapamćen po glumačkoj suradnji s Terencom Hillom? Bud Spencer. Točno. Mihajle, je li Ezra Pound bio proslavljeni američki slikar ili pjesnik? Pjesnik. Točno. Ivane, kako se zove redatelj filmova Meci iznad Broadwaya i Broadway Danny Rose? Miloš Forman. Woody Allen. Hrvoje. Je li bjelačka rasistička teroristička organizacija Ku Klux Klan osnovana 1865. u Tennesseeu ili Connecticutu? Tennesseeu. Točno.
Davore, Banka. Koji lik? Vrijeme je isteklo. Joj, dečki, sramotno. Pa bilo bi bolje i da niste ovih 200 kuna bankirali, to nije ni za piće svakom od vas. Inače, cilj je u svakom krugu bankirati maksimalni iznos od 10.000 kuna. Razmislite, ako možete, tko porabljeni auto ide na Rab, tko kasno pali. Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Mihael je najjača karika. Hrvo je statistički najslabija karika. Tko napušta igru već na samom početku? Glasovanje je završeno. Koga se prvog želite riješiti? Marko. Tomislav. Vjeran. Hrvoje. Davor. Hrvoje. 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 Marko, vi nam otvarate emisiju. Slušam pozorno. Sve zanimljivo o vama. Nema ničeg. Dajte, spustite malo pločicu. Još malo niže. CCCP. Što vam to znači? To što ste pročitali. CCCP. CCCP. To je kratica, anagram za što? Ne znam. Ciklu? Nešto? Ne. Tko je Marija u vašem životu? Majka, nadam se. Djevojka. A djevojka Marija, a majka? Vi to žvačete meni na satu? Ne žvačem. Nego grizete jezik od nervoze. Zašto izbacujete Hrvoja? Nekoliko nas je imalo po jedan netočan odgovor, a Hrvoje nije bankirao 2000 kuna i zato. Prodali čovjeka za 2000 kuna. Tomislave, gdje vi živite? U Slavonskom Brodu. Što radite? Studiram. Što studirate? Gdje studirate? Koja ste godina? Menadžment u Slavonskom Brodu na veleučilištu u Slavonskom Brodu, druga godina. To, čestitam. Tajana i da. Srce. Da. Ona će vam dati srce ako vam zatreba. Pa, vjerovatno. Ozbiljno? Da. To je neka donorica, ima donorsku karticu. Pa da, u rezervi ima. Tajana vam je samo rezerva? Ne, za davanje organa imam u rezervi. Za davanje organa? Da. Tomislave, zašto izbacujete Hrvoja? Pa, isto kao što je Marko rekao, dosta nas imamo. Vi smislite nešto sam, jer vidite da njemu piše CCCP. Šta je to CCCP? CCCP? Da. Pa, pretpostavljam šta je. Dajte mi, odite mi tu mračnu tajnu, šta bi to moglo biti? Pa ne znam, neću nagađati. Nećete nagađati? Aha, vi ste studirate management, to je samo egzaktno. Da. Zašto Hrvoje? Pa imao je jedan netočan odgovor i pritom znači nije bankirao. To je to. I to je to. Hrvoje, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Osjećam se najslabijom karikom jer nisam poštivao dogovor da ćemo bankirati 1000 kuna. Naime, nisam ni primijetio da smo već na dvije, tako da osjećam se najslabijom karikom. Mislim da će u sljedećem krugu najslabija karika biti Mihael, jer primjećujem da ima najveću tremu od prisutnih kandidata. U drugi krug vi ulazite samo s 200 kuna, do sada ste mogli osvojiti 10.000 kuna. Sedmorica ste, 10 sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Mihael, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Mihajle, koja je starogrčka božica najviše bila štovana u Argu, gdje se svakog proljeća svetkovala njezina udaja za Zeusa? Pitija. Hera. Ivane, smatra li se Louis Sullivan ocem moderne američke arhitekture ili proze? Arhitekture. Točno. Davore, predmet koji očito dokazuje postojanje zločina u latinskom se jeziku naziva korpus što? Delikti. Točno. Marko, s kojom državom graniči Bjelorusija? Estonijom, Poljskom ili Moldavijom? Poljskom. Točno. Vjerane, u kojoj se državi održava glasoviti filmski festival u Karlovim Varima? Češkoj. Točno. Banka. Tomislave, je li ukusna morska riba arbun prepoznatljiva po svojoj ružičastoj ili žutoj boji? Žutoj. Ružičastoj. Mladene, s kojim je kasnim američkim predsjednikom glumica Jane Wyman bila u braku od 1940. do 1948. Eisenhower. Ronaldom Reaganom. Mihajle, kako nazivamo površinsko odnošenje tla djelovanjem vjetra i vode? Abrazija ili erozija? Erozija. Točno. Ivane, što je po nacionalnosti bio istraživač polarnih krajeva Knud Rasmussen? Danac. Točno.
Davore, jesu li na otočiću u Mljetskom Velikom jezeru stoljećima živjeli Benediktinci ili Isusovci? Benediktinci. Točno. Banka. Marko, po kojem je našem izumitelju i znanstveniku 2003. nazvana novoosnovana američka tvrtka za proizvodnju električnih automobila? Nikoli Tesli. Točno. Vjerane, u informatici, kojim anglizmom na R zovemo ponovno pokretanje računalnog sustava, vraćanje u početno stanje? Restart. Točno. Tomislave, iako je rođen u Parizu, a umro u Nici, dijelo Williama Somerseta Moma pripada čijoj nacionalnoj književnosti? Američkoj. Engleskoj. Mladene, kako se na Š zove spoj dvaju komada tkanine? Šav. Točno. Mihajle, po kojem vijetnamskom političaru ime nosi najmnogoljudniji grad Vijetnama? Hanoj. Ho Chi Minhu. Ivane, u likovnoj umjetnosti, koji je stil stariji, realizam ili nadrealizam? Realizam. Točno. Davore, koja su se braća bajkopisci nalazila na novčanici od... Grim. Točno. Banka. Marko, koji je pjevač rođen? Vrijeme je isteklo. Dakle, kad se mnogo malih složi, tad se snaga 100 puta množi. Gotovo da je to istina, bankirali ste znatno više nego u prethodnom krugu. U banci imate 3400 kuna, no daleko je to od 10.000 kuna. Gospodo, tko u Zološkom vrtu piše po vuku? Tko se snašao kao slon u staklani? Netko će otići praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Davor je najjača karika. Tomislav je statistički najslabija karika. Jedini je na sva pitanja netočno odgovorio, ali je stavio najviše novca u banku. Može li ga ta činjenica spasiti od ispadanja? Glasovanje je gotovo. Tko će otići? Mihajl. Tomislav. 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 Mihajl. Tomislav. Mladen. Vjerane, gdje živite? U Splitu. Što ste po struci? Diplomirani ekonomist. Radite li? Ne, nezaposlen. Radi li jeste? Jesam. U struci? Ne. Nego samo ovako nešto? Da. Kad ste diplomirali? Koliko? Pri koliko? 4 godine. Ajme, kako to da niste našli posao u struci? Pa krize je tek odnedavno u Hrvatskoj. Ne znam. Ne znam, baš vas briga, dobro vam je? Nije. Tražim, ali ne mogu naći. Tomislav? Zapamtio sam da ima netočni odgovor. Slušam to što ste zapamtili, recite. Ali ne znam što. Ali ste zapamtili, ali ne znate što? Mladene, vaša priča, gdje živite, što radite? U Zagrebu trenutno radim kao dostavljač jedne firme. Dobro, trenutno znači da ste došli iz nekog drugog grada, mjesta, sela? Pa ne, tu sam iz Zagreba. Zagrebčanic, ali trenutno mislite biti. Ne sviđa vam se u Zagrebu? Ne, nego sam zaposlen tek prije tjedan dana. Čestitam. Da, hvala. Po struci ste? Po struci sam profesionalni vozač. Dobro, i sad radite kao dostavljač? Pa da. Opet vozite, jel? Što je Tomislav imao? Pa nažalost, baš sam se namiračio da ću bankirati kad je promašio pitanje ispred mene. Što nije znao? Što ste zapamtili? Nažalost, nisam zapamtio. Tomislave, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Mislim da sam bio najslabija karika. Imao sam 2 netočna odgovora. Mislim da i Mihajl imao 2 netočna, ali imao 1 točno. I tako da sam bio. U sljedećem krugu najslabija karika bi mogao biti Davor. Nekako mi se on čini najnesigurniji. Treći krug, vi ste do sada osvojili samo 3600 kuna, mogli ste imati 20.000 kuna. Šestorica ste ostali u igri, krug je 10 sekundi kraći i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Davore, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Davore, kako se na P zove količina jela u gostionici ili vojsci namijenjena jednoj osobi? Dalje. Porcija. Marko, u velikom filmskom hitu iz 1984. Bill Murray i Dan Aykroyd bili su istjerivači čega? Duhova. Točno. Vjerene, jesu li Galileo i Shakespeare rođeni iste godine ili su umrli iste godine? Umrli iste godine. Rođeni. Mladene, u kojoj se državi i najviši vrh, 1014 metara visoki Kekeš, nalazi u blizini granice sa Slovačkom? Češkoj. Mađarskoj. Mihajle, u poeziji, dvostruko rimovani 12 terac ima 12 slogova ili stihova?
stihova. Slogova. Ivane, najviši čin u Hrvatskoj ratnoj mornarici je admiral čega? Admiral flote. Točno. Davore, u kojem je nizozemskom gradu 7. veljače 1992. potpisan sporazum o Europskoj uniji? Hagu. Maastrichtu. Marko, kadronići izranjamo, prelazimo li na niži ili na viši pritisak? Na niži. Točno. Pjerane, Graz je najveći grad u austrijskom, a Maribor u slovenskom dijelu koje povijesne pokrajine? Koruške. Štajerske. Mladene, jesu li Ištar kao božicu ljubavi, rata i plodnosti te personifikaciju planeta Venere štovali u drevnom Babilonu ili Egiptu? Babilon. Točno. Mihajle, od kojeg je političara u Albaniji 1985. godine vlast preuzeo Ramiz Alija? Hođe. Točno. Ivane, u zemljopisu, je li Norveška prema državnom uređenju ustavna monarhija ili republika? Ustavna monarhija. Točno. Davore, koji je slikar među mnogim svojim autoportretima naslikao i autoportret s odrezanim uhom kao i portret... Van Gogh. Točno. Banka. Marko, kao branitelj u Domovinskom ratu, je li se časnik Andrija Andabak posebno istaknuo s 32 uništena oklopna vozila ili zrakoplova? Oklopna vozila. Točno. Vjerane, iz koje je glasovite i često izvođene Držićeve komedije lik pometa trpeze? Banka. Točno, ali izvan vremena. Gospodo, ne bu dobro. Već je treći krug, a vi ste tako malo bankirali, samo 2000 kuna od mogućih 10.000 kuna. Tko misli da uzgajivače mačaka napreduju mic po mic? Ko se nije pomaknuo s mjesta? Netko će otići praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Marko je najjača karika. Na najviše je pitanje točno odgovorio. Vjeran je statistički najslabija karika. Jedini je netočno odgovorio na sva pitanja. Ima li on ikakve šanse za prolaz u idući krug? Glasovanje je gotovo. Tko vam samo smeta? Davor. Vjeran. Vjeran. Davor. Vjeran. Vjeran. Mihajle, gdje živite? Živim u Zagrebu. Zašto i vi? Pa, rodno sam iz Metkovića, ali tu radim. Ali tu, kako ste došli, pisali ste Barba Luki ili ste došli ovako? Pisao sam fakultet, nisam pisao Barba Luki. A, upisali ste faks. Jeste ga završili? Da. Koji? Fakultet elektrotehnike i računarstva. Radite li? Da. Čestitam, u struci? Da. Zašto izbacujete Vjerana? Mislim da je bio statistički najslabija karika. Kad vi kažete statistički, to onda ipak ima neku svoju težinu i vi ste ipak ETF-ovac. Što Vjera nije znao, koliko je imao netočnih? Imao je dva netočna, ne sjećam se točno što nije znao. Davore, gdje vi živite? U Sesvetama. Što radite, što ste po struci? Radim kao vozač u pekari. Vozač u pekari? Što radi vozač u pekari? Znam za pekare u pekare, šta... ne razumijem. Radim kao vozač u firmi koja se bavi distribucijom, proizvodnjom i distribucijom pekarskih proizvoda. Znači vi onda distribuirate pekarske proizvode. Ajme, lijepo miriši vaš auto. Što imate nekakav furgon? Zar ne, pa lijepo miri svježeg kruha i peciva. Ko su jazavci na vašoj ploči? A to je ekipa s nogometa, to je pozdrav našem... Zovu se jazavci, mogu misliti onda lijepo igraju. Igraju, jel? Dobro, da, super. Zašto Vjerana izbacujete? Pa on je kao ja imao dva netočna odgovora. Dakle, vi niste znali sebe za porciju. Ne mogu. Vi niste znali za porciju i što još, evo baš gledam. Maastricht, Europska unija, potpisan sporazum. Što Vjera nije znao? Ne bih se znao sjetiti. Vjerane, vi ste statistički najslabija karika. S Bogom. Danas sam prvi put u najslabijoj karici. Prošli krug sam imao sve točne odgovore, sada sam imao dva netočna. Mislim da mogu bolje. Mislim da će u sljedećem krugu Davor biti najslabija karika zato što se njegovo ime našlo na dosta pločica u proteklim krugovima. U četvrti krug vi ulazite samo sa 5600 kuna od mogućih 30.000 kuna. Petorica ste ostali u igri, 10 sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Marko, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Marko, koje su ime 16-orica papa dijelila s nininskim biskupom iz 10. stoljeća? Grgur. Točno. Mladene, u prvoj polovici kojega je stoljeća američki predsjednik bio Martin Van Buren?
18. 19. Mihajle, naselje u Sloveniji, smješteno na utoku rijeke Savinje u Savu, zove se Zidani što? Most. Točno. Ivane, kako se preziva Carlos, vođa kultne rock grupe Santana? Santana. Točno. Davore, kako se zove staro germansko pismo, čiji naziv potiče od gotske riječi za tajnu? Rune ili vede? Rune. Točno. Marko, u nogometu, koji je član generacije vatrenih igrao i za Barcelonu i za Real Madrid? Robert Prosinečki. Točno. Banka. Mladene, Jack Nicholson je 1976. dobio Oskara za ulogu u filmu Let iznad čega? Kukavičje gnjezda. Točno. Mihajle, Patras je ime najmnogoljudnijeg grada na kojem grčkom poluotoku? Peloponezu. Točno. Ivane, napadaju li animalni virusi prvenstveno životinje ili ljude? Životinje. Točno. Davore, koja je država svoju prvu svemirsku postaju nazvala Skylab? SAD. Točno. Marko, ukazuje li Paulus, rimsko ime apostola Pavla, na to da je bio malen ili velik rastom? Malen. Točno. Mladene, u kojem je brazilskom gradu stadion Mario Filho, poznati kao Maracana? Braziliji. Rio de Janeiro. Mihajle, zove li se grupa u kojoj pjeva voditeljica Ida Prester, Gina ili Lolo Brigida? Lolo Brigida. Točno. Ivane, kada bismo imena strana svijeta poredali po abecedi, koja bi strana svijeta bila na posljednjem mjestu? Zapad. Točno. Davore, koliko se članova grupe The Smiths prezivalo Smith? Niti jedan ili svi? Ni jedan. Točno. Banka. Marko, prema prozi kojeg su književnika snimljeni filmovi Carrie, Misery i Zelena milja? Stephen King. Točno, Mladene. Vrijeme je isteklo. Gospodo, u četvrtom krugu imali ste niz od 9 točnih odgovora. Dakle, nakon osmog je trebalo reći banka i u banci biste imali maksimalni iznos od 10.000 kuna. Ovako vi u banci imate samo 4.000 kuna. Tko pod drvetom mijesi lisnato tijesto? Tko je slojevit ko burek? Netko će otići prazni džepove. Izbacite najslabiju kariku. Marko je drugi krug zaredom najjača karika. Opet je točno odgovorio na najviše pitanja. Mladen je statistički najslabija karika. Jedini je u ovome krugu ponudio netočne odgovore, ali je ostavio najviše novca u banku. No je li ostatak ekipe to primijetio? Glasovanje je završeno. Tko vam je već dosadio? Mladen. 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 Davor. Mladen. Marko, saznali smo da imate djevojku Mariju. Ne znamo što radite u životu. Čime se bavite? Studiram na više trenerskoj smjer nogomet. Krasno. Koja ste godina? Treća. Bavili ste se nogometom ili se još uvijek bavite? Bavim se još uvijek. I igram i sudim. U kojem klubu igrate? Igram u nogometnom klubu Bestovje. Kako? Bestovje. Bestovje, gdje je to? To je prema Samobor, Sveta Nedjelja. Zašto izbacujete Mladena? Mladen je, čini mi se, jedini imao netočne odgovore u ovom krugu. Koliko? Dva. Ipak dobro sudite i prosuđujete. Pamtite li možda što nije znao? Ne mogu se sjetiti. Ivane, gdje vi živite? U Gačinu. To je mjesto gdje? Još uvijek je 12 km od Slavonskog Broda istočno. A mislite da će se promijeniti ta udaljenost vremenom? Ne, kažete, još uvijek je tamo. Ivan Luka Dolores. To su troje najvažnijih ljudi. Slušam. Čerka i dva sina. Ivan, to ste, dali ste djetetu ime po sebi? Supruga bivša je dala to ime. Ajme, šta ljubav čini čuda. Zašto izbacujete Mladena? A Mladen je jedin imao dva netočna odgovora i Maracana je... Mladene, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom! Osjećam se najslabija karika zbog toga što sam jedini imao netočne odgovore u ovom krugu. Zablokirao mi mozak i nisam se mogao sjetiti. Mislim da će u sljedećem krugu biti Mihajl najslabija karika zbog toga što je prvi put na karici kao i ja, dok su ostali kandidati već treći ili četvrti put ovdje. Peti je krug, vi u banci imate samo 9.600 kuna od mogućih 40.000 kuna. Četvorica ste, 10 sekundi manje i počinjemo značkom karikom iz prethodnog kruga. Marko, to ste ponovno vi. Zaigrajmo najslabiju kariku.
Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Marko, koja je boja registarska pločica vojnih vozila Republike Hrvatske? Žute. Točno. Mihajle, političku sudbinu koje su države u drugoj polovici prošloga stoljeća krojili Ferdinand Marcos i Corazon Aquino? Indonezija. Filipina. Ivane, koja američka savezna država uz Havaje jedina ne graniči ni s jednom drugom američkom saveznom državom? Florida. Aljaska. Davore, za koji je kontinent karakterističan drveni jedrenjak džunka? Aziju. Točno. Marko, koje prezime povezuje bivše nogometaše? Dinamovca Dražana i Hajdukovca Juricu? Buljat. Jerković. Mihajle, koji predmet prema jednoj narodnoj mudrosti ima dva kraja, a prema drugoj je izašao iz raja? Batina. Točno. Ivane, koja je pjevačica izdala album Pronađi put s hitovima Stranac, Stop i Naučila sam trik? Josipa Lisac. Natali Dizdar. Davore, koje je države od 1994. do 2000. predsjednik bio Martti Ahtisaari, bivši posebni zaslanik UN-a za Kosovo? Finske. Točno. Marko, koji je televizijski stand-up komičar s Larryjem Davidom osmislio humorističnu seriju Seinfeld? Jerry Seinfeld. Točno. Mihajle, kojoj državi pripada otočje Madeira u Atlantskom oceanu? Portugalu. Točno. Ivane, u kojoj se državi nalaze nacionalni parkovi Sutjeska i Kozara? Bosna i Hercegovina. Prihvaćam. Davore, Banka. Koji je legendarni splitski košarkaš prošle dvije sezone proveo na mjestu prvog trenera Cibone? Perasović. Točno. Marko, kroz koji planinski masiv prolazi tunel prokopan 1965. koji povezuje francuski Chamonix s talijanskim Courmayeurom? Alpe. Točno. Banka. Mihajle. Vrijeme je isteklo. U petom krugu imali ste niz od 6 točnih odgovora, dakle mogli ste bankirati ako ne već 10, a onda barem 6000 kuna, a vi u banci imate samo 2400 kuna. Tko misli da je Dubrovačka filharmonija propala jer se truba duri? Tko je odsvirao svoje? Netko će otići praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Davor je drugi put u tijeku igre najjača karika. Jedini je na sva pitanja točno odgovorio. Ivan je na najviše pitanja netočno odgovorio, pa je statistički najslabija karika. Je li on idući na redu za ispadanje? Glasovanje je završeno. Tko nas napušta? Mihajl. Ivan. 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 Dobre, rekli ste nam da zbog posla puno provodite vremena sjedeći u automobilu. Tako je. Dakle, zabava je nogomet. Koliko često igrate s jasnicima? Jednom tjedno, jedan termin samo. Svaki od vas samo jedan put na tjedan smije izaći van? Ne, svi, ne. Ja smijem jedan put, ima ih koji smiju i više. A zašto stisnuo vas je ovaj prsten ili? Otprilike, da. Dobro, zašto izbacujete Ivana? Pa jedini je imao dva netočna u ovom krugu. Mihajle, što vam to znači pozdrav Hropcu? To je HR Photo Contest. O, iz početka. HR Photo Contest. Da. Bavite se fotografijom? Da. Slikate se goli? Ne. Nego? Photoshopiraju vam ove dijelove, stavite na grudi? Ne. Ne. Fotografiram pejzaže. Fotografirate pejzaže, zašto? Oni se ne mogu buniti ili? Pa da. Zašto izbacujete Ivana? Pa mislim da je bio najslabija karika. Ivane, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Osjećam se najslabijom karikom u ovom krugu zato što imao sam dva netočna odgovora jedini. Mislim da bi u sljedećem krugu najslabija karika mogao biti Mihajl zato što je kroz cijelu misiju se provlači 3-4 netočna odgovora već do sada. Na početku 6. kruga vi u banci imate samo 12.000 kuna od mogućih 50.000. Trojica ste ostali u igri. Krug je 10 sekundi kraći i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Davore, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Davore, koji hit prljavo kazališta počinje izjavom Moje ime je Davorin Bogović? Crno-bijeli svijet. Točno. Marko, kojoj azijskoj državi pripada otok Sumatra? Indoneziji. Točno. Mihajle, prelaskom preko rijeke Njemen 1812. započeo je napad Napoleonove vojske na koju državu? Rusiju. Točno.
Davore, u kojem je hercegovačkom mjestu, poznatom po brojnim hodočasnicima, rođen tenisač Marin Čilić? Međugorje. Točno. Banka. Marko, film u kojem je John Voight Joe Buck, a Dustin Hoffman Rico Razzo, zove se Ponoćni tko? Glak. Kauboj. Mihajle, koji je naš književnik, autor pjesama Cvrčak, Galiotova pesan i Zvonimirova lađa? Vladimir Nazor. Točno. Davore, u kojoj je azijskoj državi 2003. prvi put zabilježena pojava virusa SARS-a, zarazne bolesti dišnih organa? Vjetnamu. Kini. Marko, u kojem su sportu zlatne olimpijske medalje 1976. osvojili Michael Spinks, Ray Sugar Leonard i Leon Spinks? Boks. Točno. Mihajle, od koje se australske glumice Tom Cruise razveo 2001. Nicole Kidman. Točno. Davore, Rumelija je bio naziv za osmanlijske posjede na kojem kontinentu? Aziji. Europskom. Marko, na koje je jedino nebesko tijelo izvan zemlje kročila noga astronauta? Mjesec. Točno. Mihajle, kako u informatici glasi engleski naziv za čvrsti disk koji služi za čuvanje podataka? Hard disk. Točno. Davore, koji interpunkcijski znak stoji na kraju izjavne rečenice? Točka. Točno. Banka. Marko, u kojem romanu Hermana Melvila pratimo posadu broda i tiranski raspoloženog kapetana Ahaba? Vrijeme isteklo. U šestom krugu bankirali ste samo 3000 kuna od mogućih 10000. Sve što bankirate u sljedećem krugu mi ćemo utrostručiti. Dakle, u sedmom krugu možete osvojiti najviše 30000 kuna. Gospodo, razmislite tko vas koči, tko vam ne da naprijed. Netko odlazi praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Mihajl je drugi put u tijeku igre najjača karika. Jedini je ponudio samo točne odgovore. Davor je statistički najslabija karika. Na najviše je pitanja netočno odgovorio. Kakve su njegove šanse da preživi ovo najvažnije glasovanje? Glasovanje je završeno. Tko neće u završnicu? Marko. Davor. Davor. Mihajle, zašto izbacujete Davora? Bio je najslabija karika. Koliko imao netočnih odgovora? Dva. A koliko Marko? Jedan. A koliko Mihajl? Nijedan. Jeste li zapamtili što Davor nije znao? Ne. Marko, vi ste jako zaljubljeni. Vidim, po drugi put pozdravljate Mariju. Piše Pusa Super Mariji. Super Marija, to znači da je oktanski broj visoki, dobro, no? Dobro sagorijevanje ima. Ne. Nego? Da je super. Da je super. Euro super, ja se nadam. Zašto izbacujete Davora? Davor i ja smo jedini imali netočne odgovore u ovom krugu. Koliko Davor, koliko vi? Davor je imao dva, ja jedan. Davore, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Ja mislim da će biti pripetavanja jer i jedan i drugi imaju otprilike podjednako znanje. Možda malo više šanse ima Marko, ali sve je stvar sreće. Mislim da je Marko tokom cijele igre imao više točnih odgovora, bio koncentriraniji. Mislim da ima više šanse za pobjedu. Sedmi je krug, vi u banci imate 15000 kuna, a do sada ste mogli osvojiti 60000. Mihajl i Marko, ostali ste samo vas dvojica. Imate 90 sekundi. Sve što bankirate u ovom krugu utrostručit ćemo i dorat ćemo do sada osvojenom iznosu. Dakle, u ovom krugu možete osvojiti najviše 30000 kuna. Počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Mihajl, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Mihajle, u kojem se oceanu nalazi najveći afrički otok, Madagaskar? Indijskom. Točno. Marko, koja starozavjetna biblijska knjiga dijeli ime sa spjevom Marka Marulića? Judita. Točno. Mihajle, kojem se umjetnošću bavio Spličanin Emanuel Vidović? Slikarstvo. Točno. Marko, koju je valutu Ante Marković denominirao 1990. brisanjem nekoliko nula? Dinar. Točno. Mihajle, kožu ptica štiti perje, a što štiti kožu većine sisavaca? Koža. Dlaka. Marko, u kojoj crnomorskoj državi Plovdiv drugi najmnogoljudniji Bugarska. Grad? Točno, Mihajle. Koja je irska rock grupa 1997. održala koncert na Sarajevskom stadionu? U2. Točno. Marko, u geografiji u kojoj se županiji nalazi otok Lastovo? Zadarska. Dubrovačko-neretvanskoj. Mihajle, koja je članica žirija TV emisije Ples sa zvijezdama bila svjetska studentska prvakinja u atletici?
Milka Babović. Točno, Marko. U drugom svjetskom ratu sovjetske višecijevne raketne bacače Kačuše Njemci su zbog specifičnog zvuka prozvali Staljinove što? Dalje. Orgulje. Mihajle, za sarajevsku premijeru kojeg je partizanskog spektakla atmosfera podgrijevana izjavama poput Sartre se izvinio ili Čaplin neće doći, teško je bolestan? Bitka na Neretvi. Točno, Marko. U kojoj se europskoj državi nalazi sveučilišno središte Coimbra? Portugal. Točno, Mihajle. Banka. Koji je argentinski revolucionar tijekom 60-ih bio kubanski ministar gospodarstva? Che Guevara. Točno, ali izvan vremena. U sedmom krugu vi ste bankirali samo 400 kuna. To ćemo utrostručiti i dodati do sada osvojenom iznosu. Dakle, danas ste ukupno osvojili 16.200 kuna. No, samo će jedan od vas dvojice taj novac ponijeti kući. Sada ćete igrati jedan protiv drugog. Svakom ću naizmjence postaviti do 5 pitanja i pobjeđuje onaj koji bude imao više točnih odgovora. Ako i nakon toga rezultat bude izjednačen, nastavljamo s igrom na ispadanje dok ne dobijemo pobjednika. Dakle, Mihajle i Marko, za 16.200 kuna zaigrajemo najslabiju kariku. Mihajle, kao najjača karika u zadnjem krugu možete birati tko će prvi odgovarati. Ja ću. Mihajle, kojem je glasovitom romanu izvorni naziv Cien años de soledad? Sto godina samoće. Točno. Marko, kojom je umjetnošću početkom 20. stoljeća svjetsku slavu stekla Ruskinja Ana Pavlova? Baletom. Točno. Mihajle, u kojem je stoljeću ulaskom talijanskih snaga prestala postojati papinska država? Devetnesto. Točno. Marko, glasovito djelo britanskog fizičara Stephena Hawkinga iz 1988. zove se Kakva povijest vremena? Kratka. Točno. Mihajle, koja se dva slova nalaze u službenoj internetskoj domeni Njemačke? D.E. Točno. Marko, u terorističkom napadu avionima na Ameriku 11.9.2001. uz nebodere VTC-a napadnuta je i koja zgrada? Sedma zgrada. Pentagon. Mihajle, kojim slovom počinju imena najvećeg broja američkih saveznih država? M. Točno. Marko, ako netočno odgovorite na sljedeće pitanje, Mihajl je pobjednik. Marko, u kojem se andaluzijskom gradu nalazi palača Alhambra, najznačajniji spomenik islamske kulture na španjolskom tlu? Valencija. Granada. Mihajle, danas ste vi najjača karika i odlazite kući sa 16.200 kuna. Marko, vi odlazite bez ičega. Budite ponovno s nama u najslabijoj karici. Doviđenja. Danas mi je najžešći suparnik bio Marko, zbog toga što je bio sa mnom u finalu i također u nekoliko krugova bio najveća karika. Sada nisam ljut, možda malo ni razočaran jer sam dobro igrao, možda malo tužan, ali bit će dobro nakon par dana. Jako dobro se osjećam kao pobjednik. Moram priznat da sam pomalo očekivao pobjedu.